u kojoj je obavljena procesna radnja ispitivanja osumnjičenika Zdravka Mamića, izričito smo upozoreni da sadržaj svega onoga što je danas obavljeno predstavlja tajnu. Prema tome, o sadržaju vam nećemo reći ništa, ne možemo ništa reći, a ono mogu vam reći da je od 11.15 sa dvije kratke pauze trajalo ispitivanje Zdravka Mamića, i to u 80% spontano njegovo iskazivanje, koje je identično onome što je sadržano u kaznenoj prijavi od 8. listopada prošle godine ili oktobra, je li? I zadnji dio su bila pitanja tužiteljstva. Naravno, tužiteljstva iz USKOK-a, DORH-a i Zagreba, ali postavljena preko zamjenika kantonalnog tužitelja tu. To je sve ono što vam možemo reći. Jeste bili zadovoljni tijekom saslušanja? Ja sam tu bio najmanje važna osoba, ja sam tu bio pasivno prisutan, kao što to i propisi zahtijevaju. No međutim, ako je ovoliko dugo trajalo, to znači da je to bila aktivna radnja u kojoj se mnogo toga čulo, a Zdravko Mamić nije ni imao nikakvu drugu potrebu, nego da se čuje ono što je već u kaznenoj prijavi rekao. Dakle, sve ono što je gospodin Mamić dostavio na stiku, možemo reći da je danas ponovio ili je dodao još nešto drugo? Možemo li samo kratko reći? Ja sam to rekao uvodno, da je danas provedena radnja koja je sadržaj radnje odgovara onome što je sadržano u kaznenoj prijavi putem stika od 8. listopada prošle godine. Ništa mimo toga. Recite mi samo jesu li bili predstavljeni. Može se nastaviti, može ili ovaj korak gotovo. Ovo je postupanje po međunarodnoj pravnoj pomoći u kaznenim stvarima, gdje je kantonalno tužiteljstvo ovdje, jeli u Livnu, preko Ministarstva pravde BiH dobilo zamolnicu USKOK-a, DORH-a i Zagreba, dostavljeno preko Ministarstva pravosuđa RH, i ta radnja je ovdje izvršena. Izvršena izrazito korektno, samo eto dugo traje. Recite mi samo ovo, gospodine Miljeviću, da li vjerujete da će biti pokrenut postupak protiv sudaca nakon ovoga? Neću ja to govoriti. Ja imam vrlo jasno uvjerenje, no međutim to drugi sude, to će suditi onaj dio Državnog odvjetništva Republike Hrvatske koji je zamolio provođenje ove radnje. Jesu li bili predstavnici USKOK-a danas ovdje? Je. I oni su nazočili svemu, u suštini to su njihova pitanja, oni su bili... Koja su pretežnim dijelom bila sadržana i u zamolnici. Ko je bio, da li je bila zamjenica ravnatelja? Zamjenica. Samo ona ili još neki? Mi smo očekivali ravnateljicu USKOK-a, ali je bila zamjenica koja je dugo vremena radila. Ili ona još uvijek tu, možemo li je čekati ili je otišla već? Znam da imate li tu, mislim, znam da puno pita. Ja njenom boljom ne disponiram. Prema tome još uvijek je u zgradu.